Dobar dan, lijep pozdrav svima. Ja ću se vratiti malo u povijest i podsjetiti sve one koji se možda ne sjećaju da prije dvije godine kada se govorilo prvi puta o zakonu su se koristile dvije sintagme. Jedna je kompletna urbana obnova kad govorimo o gradu Zagrebu, jer ulaganje od 70 milijardi koliko je bilo projecirano od vlade je stvarno trebalo rezultirati nečim kvalitetnim. I s druge strane, kada se radi o Sisačko-moslavačkoj županiji, tada je osnovna sintagma bila revitalizacija. Što znači ta revitalizacija? To znači da ljudima omogućite osim krova nad glavom i posao. Kad pogledate obnovu koja se dešava, odnosno ubrzani plan obnove koji je predložio ministar Paladina, onda shvatite da je prva točka koju je predložio u stvari negacija onoga što je njegov šef, premijer, rekao da je riješeno. Zadnje godinu dana se komuniciralo o tome da su svi ljudi zbrinuti. E sada, ili ministar Paladina radi PR, odnosno maglu ovdje, ili je premijer lagao da nisu svi zbrinuti. Ako su svi zbrinuti, koga će zbrinuti do zime? Ja vas pitam, ako su postojali ljudi u ovoj zemlji koji nisu bili zbrinuti protekle dvije godine, kako su oni živjeli? To je ključno pitanje. Ovo je prvi puta da smo se potpisali, jer nakon nekoliko opetovanih zahtjeva da se i ministar i čelnik fonda pojave ovdje pred saborskim odborom i pokažu na koji način misle da treba profunkcionirati zakon, oni se nisu pojavili. I ovo je bio jedini način da to pokušamo staviti na dnevni red. Ja mislim da je svima u ovoj zemlji jedini interes da se ta obnova dogodi i da ljudi koji su ostali bez krova nad glavom im se taj problem riješi. I zato još jednom pozivam vladajuću većinu da razmisli o tome što radi, da od hrvatskih građana ne radi idiote, jer samo u proteklih dvije godine, kada pogledate porast cijena građenja, ako bi rekli da smo, ajde da ne pretjerujem, mogli obnoviti 10% objekata, 10% objekata od 70 milijardi je 7 milijardi, cijena je otišla duplo gore, to znači zbog njihovog kašnjenja hrvatski građani gube 7 milijardi kuna. Ja vas pitam tko će za to odgovarati i da li je to koje što je predsjednik rekao jučer vezano za nešto drugo, izdaja nacionalnih interesa.